Za mjesto gradonačelnika Dubrovnika borilo se 7 kandidata. Svi oni obećavali su i nudili svoje programe, no birači su većinom glasova izabrali Mata Frankovića. Iz oporbe danas glasni u kritikama. Pa mi za nešto komentirati nije napravljeno ništa, ništa se nije promijenilo. Od predizbornih obećanja i dalje ništa, obećana je transparentnost, nema je. Obećano je smanjenje poreza na potrošnju, nema ga, Lapadska obala je zaustavljena. Jedino što se napravilo, počelo se naplaćivati 50% ugostiteljima i puni iznos agencijama za zaustavljanje napilama, a kumulativno smo na 18% 2019. SDP je imao jasan program za oživljavanje sezone, a format koji koristi aktualna vlast očito ne funkcionira, ističe Tropan, te dodaje kako su se stvari mogle puno bolje odraditi. Pa mislim da je vrijeme za ukidanje poreza na potrošnju sada. Sada su ljudi u problemu i mislim da se ljudima sada treba izaći. Ništa im to neće značiti sljedeće godine kad se vrati eventualno puna sezona. Tako da sada je ono kad je kriza i sada treba reagirati prema ljudima. Slično stajalište i kod Mostovog Mara Kristića. Ističe kako je njegov prioritet bio dijalog, no kako je to u ovih mjesec dana izostalo. Teško je komentirati, ozbiljnije komentare davati nakon mjesec dana, međutim, osobno sam očekivao puno više neke interakcije, puno više nekih radnih sastanaka, pripreme, živimo u nekakvim ipak izvanrednim okolnostima i u tom smislu sam pomalo razočaran. I ono što mogu kao gradski vijećnik komentirati, praktički ono što vidim po medijima što se događa. Znači, poprilično smo isključeni, volio bih da se puno češće sastajemo, da puno više razgovaramo. Imamo sad u najavi jednu sjednicu gradskog vijeća 27. Međutim, po dnevnom redu te sjednice ne vidim na njoj ništa posebno spektakularno, dakle neke redovite točke. A što bi on učinio da je postao gradonačelnik? Kristić kaže kako bi u nekom pogledu sigurno bio uspješniji. Pa moj nekakav prvi potez bi bio sigurno da napravimo jednu temeljitu ozbiljnu analizu stanja gradskih financija, ne samo gradskih, nego i tu podrazumijem i gradska poduzeća i gradske ustanove, kako bi mogli vidjeti što, kako pripremiti se za rebalans, ali i za donošenje novog proračuna, jer činjenica je da se proračun ne puni onako kako bi mi htjeli i da će tu sigurno biti ozbiljnih i bolnih rezova. Iako je na konstituirajućoj sjednici imenovan potpredsjednikom gradskog vijeća, a često ga se spominje kao tihog partnera vladajućih, Kristić ističe kako će on i njegovi stranački kolege ostati dosljedni onome što su obećavali pred izbore. Kontaktirali smo i ostale bivše kandidate za mjesto gradonačelnika, no danas nisu bili dostupni za komentar. Inače, od početka novog mandata vidljivi pomaci su te konstituiranje gradskog vijeća i meškoljenja zbog promjena u gradskoj upravi, koje do danas još nisu konačne.